Nacionalni park Krka dobio je dva nova katamarana na električni pogon Visovac i Miljevci. Dio je to šireg projekta Nepoznata Krka, skrivena blaga gornjeg i srednjeg toka rijeke Krke usmjerenog i na održivi razvoj i očuvanje ekosustava rijeke Krke. Prvi putnici brodovima vrijednim 6 milijuna kuna zaplovit će već u travnju. Izgrađeni su u hrvatskom brodogradilištu Dalmont. Prevozit će 100 putnika i 4 člana posade. Prilagođeni su i za prijevoz osoba s invaliditetom. Ovo je sam početak elektrifikacije brodskog prometa u Nacionalnom parku Krka. Prema tome mi sve što radimo, radimo da bi očuvali našu bioraznolikost, a svakako električni obnovljivi izvori energije zapravo su sigurno jedan od čimbenika zaštite prirode. Za nas je ovo danas prva povijesna vožnja električnih brodova u Nacionalnom parku Krka. Vjerovatno ste već i čuli da su brodovi aluminijski, da na krovu sadrže solarne panele koji će omogućiti tihu vožnju našim posjetiteljima, omogućiti neometano uživanje u prirodi, bez buke, bez ometanja životinskog i biljnog svijeta. Elektrobrodovi Visovac i Miljevci ne samo da su prvi takve vrste koji će zaploviti rijekom Krkom i Visovačkim jezerom, već su prvi katamarani na električni pogon proizvedeni u našem brodogradilištu. Proizvodnja ekološki prihvatljivih brodova obogatila je višestoljetno iskustvo brodogradilišta, te smo posebno ponosni na činjenicu da će hrvatski elektrobrodovi ploviti upravo Hrvatskim nacionalnim parkom te pomoći u očuvanju njegovih nadaleko poznatih bogatstava i ljepote, kazao je voditelj tehničke službe brodogradilišta Dalmont. Znači, ovo su putnički brodovi namijenjeni za prijevoz putnika. 48 imaju sjedećih mjesta, 2 mjesta za invalidska kolica. To su brodovi 14 metara dužine, širine 4,7 metara i maksimalne nosivosti oko 6 tona. Znači, ovo su brodovi vrlo karakteristični zato što izvor napajanja crpe iz visoko razvijenih litijonskih baterija, a uz to imamo i pomoćno napajanje iz solarne elektrane koja se nalazi na krovu broda. Ukupne instalirane snage 8,5 kW koja nam je dovoljna za nekakvu servisnu brzinu broda te snabdijevanje ostalih servisnih potrošača. Novi brodovi na krovnoj konstrukciji imaju solarnu elektranu koja će u ljetnim mjesecima osigurati dodatnu autonomiju od 10 sati. S prosječno 2647 sunčanih sati godišnje u Šibeniku i 2377 u Kninu, područje Nacionalnog parka Krka jedno je od najsunčanijih područja u Hrvatskoj, pa je insolacija kao ekološki prihvatljivi i značajan izvor obnovljive energije idealno rješenje u službi dugoročnog održivog razvoja. Za našu firmu ovaj projekat je dosta važan jer ovo su prvi brodovi na elektropogon. Inače, mi smo radili brodove novogradnje, radimo rekonstrukcije brodova i remont brodova. Ali ovi brodovi su prvi koji smo kompletno napravili na elektropogon i proizvedene su kompletno u našem brodogradilištu sa našom radnom snagom i našim kooperantima svim iz naše države. Sam projekt realiziran je u rekordnom vremenu. Od potpisa ugovora do realizacije proteklo je tek 8 mjeseci. Ponos je to vlasnika tvrtke koja je isporučila katamarane za Nacionalni park Krka. Ja sam iz ovih krajeva, pa mi je to posebno čast i zadovoljstvo da smo to napravili za jedno od najljepših jezera, jezero Krka. Ovo nije prvi ovakav projekt Nacionalnog parka Krka. Mi već u Nacionalnom parku Krka imamo i solarna stabla, i električne automobile, i bicikle, tako da u principu zaista konstantno radimo na obnovljivim izvorima energije. Projekt Nepoznata Krka obuhvaća niz infrastrukturnih intervencija unutar samog parka, osmišljavanje i uvođenje novih prezentacijskih sadržaja, uređenje pješačkih staza, unapređenje sustava, upravljanja sadržajem i posjećivanjem, te na kraju i elektrifikaciju brodskog prometa. Opći cilj projekta je aktivirati neiskorišteni gospodarski i turistički potencijal sjevernog dijela nacionalnog parka, što doprinosi ukupnom društvenom, gospodarskom, ali i najvažnije ekološkom boljitku.